Znači, moji dragi gledatelji, značajno pomoć jer daću vam nevjerojatno bitne informacije kako ćete liječiti najbolje način najgore bolesti kralježnice. Mi danas jako dobro znamo da više nego ikada u povijesti, a ja bi to trebao znati nakon 25 godina rada, da ljudi oboljevaju stravično bolesne kralježnice. Nažalost, mi svi nešto pogrešno radimo i zato smo u toliko velikom problemu. U najvećem broju slučajeva ignorirate vaše tegobe, liječite ih specijalno recimo kemijskim lijekovima koji tu nisu da vam riješe problem i onda na dugi vremenski period, nakon par mjeseci, vi završite u teškim kroničnim problemima. Današnja emisija ću vam reći koji vitamin vam tu značajno može pomoći, gdje ga imate, u kojim namirnicama, reći ću vam točne preporučene dnevne doze i čak ću vam preporučiti koji moj osobni je favorit dodataka prehrani koje trebate uzimati da u kratkom vremenskom periodu značajno poboljšate svoje stanje. Ajmo prvo, moji dragi gledatelji, krenuti od toga zašto imate bolesnu kralježnicu i koji su broj 1 uzroci da vaša kralježnica pati. Ja ću vam reći što je u potpunosti sigurno iz moga iskustva, dva problema sa kralježnicom su uzroci preko 90% svih vaših bolova, utrnutosti, žarenja i sl. Prvi će biti problemi sa upalom živca. Svi jako dobro znate da vama iz cijele kralježnice živci izlaze za sve dijelove vašega tijela. Najgora bolest kralježnice je nešto što se naziva išijas ili išijalgija, to je bolest donjeg dijela leđa i glavni problem će uvijek naravno biti pritisak na živac koji se naziva išijatikus. Ali bilo koji dio vaše kralježnice može se dogoditi da iz bilo kojih razloga imate upalu živaca. I onda šta želimo raditi? Želimo unositi u tijelo minerale, vitamine, nutrijente koji ciljno djeluju na brzo rješavanje upale živaca. Drugi problem će naravno biti artrotske promjene u vašim leđima. Što ste stariji, tim je gore. Današnji mladi već sa 20-30 godina imaju artrotske promjene leđa. Vi stariji ste nekada imali to sa 50, 60, 70 godina. Danas klinci sa 20 godina imaju bolesnu kralježnicu. Čemu to možemo zahvaliti? Izuzetno lošom prehranom, manjkom kretanja, manjkom vježbanja i sve liječimo tako, Bože moj, tabletama, injekcijama i svi super sretni i zadovoljni. Nažalost, posljedica ovakvog razmišljanja tu smo di smo. Vitamin broj 1 koji vama itekako treba biti će vitamin koji se naziva vitamin B1. Ono što možemo reći, vitamin B1 se naziva i tiamin. To je koenzim koji tijelo koristi za metaboliziranje energije i održavanje ispravnog zdravlja i živčanih funkcija. To konkretno znači ako uzimate vitamin B1, ozdravit ćete ako imate oštećenja živaca ili upalu živca. Prevedeno znači, sva skupina vitamina B skupine su ključni za vaša leđa. Specijalno su ključni za vaše upale živaca. I u velikom broju slučajeva imate nedostatak vitamina B u vašem tijelu i još imate upalu živca i situacija se rapidno pogoršava. Ako želite rješavati upalu vašega živca, vama trebaju vitamini B skupine, specijalno vitamin B1. Što trebate znati o vitaminu B1? Osim što štiti živce i mozak, on je potreban za proizvodnju energije iz glukoze, za prijenos električnih poruka u živčanim i mišićnim stanicama, uključujući srce te za proizvodnju crvenih krvnih stanica. Potreban je za sintezu nekih važnih aminokiselina i igra ulogu u probavi. Također je ključan za transport glukoze unutar stanica i funkciju beta stanica gušterače koji proizvode hormon inzulin. Što ga čini vrlo važnim za osobe sa dijabetesom. Vitamin B1 se brzo gubi iz tijela kroz bubrege i većina ljudi ima samo zalihe dovoljno za možda nekoliko tjedana. Ključ je da shvatite, moji dragi gledatelji, prvo i osnovno, preko 90% osoba ima nekakav kroničan nedostatak nutrijenata. Zašto mi imamo kroničan nedostatak nutrijenata? To je apsolutno sasvim jednostavno. Jedući lošu hranu desetljećima, a ja mislim da se svi možete složiti da ovo sve što mi danas jedemo da je jako loše, normalno da vi u vaše tijelo ne ubacujete niti minerale, niti vitamine koje vama svaki dan trebaju. Mi danas znamo po zadnjim studijima da naše tijelo optimalno radi tijekom jednoga dana. U 24 sata nama treba preko 100 bitnih minerala, vitamina, aminokiselina i ostalih nutrijenata. Kada mi to unosimo uz hranu, kad svaki dan jedemo peciva, hamburgere, brzu hranu, pijemo alkohol, pušimo, šta god. I onda loš način života još navučemo sa enormnim korištenjem kemijskih lijekova da smo tu gdje jesmo. Ključ je da shvatite, dakle, ako želite popraviti vaša bolesna leđa, jedan od onih vitamina koji će vam ključnu ulogu igrati biti će vitamin B1. Preporučena doza za odrasle u dobi od 19 do 50 godina, 1 mg za muškarci i 0,8 mg za žene. Općenito što više jedete ugljikohidrata, potrebno je vama više vitamina.
Ljudi koji piju velike količine kave ili čaja koji uništavaju tiamin mogu imati manjak tiamina. Ostali uobičajeni uzroci nedostatka tiamina uključuju stres koji brzo troši zalihe vitamina i pijenje previše alkohola što ometa metabolizam tiamina. Nuspojave vitamina B1 su relativno male, netoksične i jako se lako gubi urinom. Da ovdje prevedeno shvatite, dakle svaki nutrijent koji u našem tijelu ima, tako i vitamin B1, mi njega moramo unositi sa hranom što ne unosimo ili ćemo ga onda unositi sa dodacima prehrani. I onda dolazimo opet do velikog problema. Vi dodatke prehrane koje kupujete su kompletno smeće, nema nikakve koristi za vaše zdravlje, jer kao svaka industrija, tako industrija dodataka prehrani vama nudi sa more reklama, čudesne prirodne lijekove. Ja bi to trebao najbolje znati jer 20 godina ovo izučava. Većina ti loših prirodnih lijekova vam nikad neće pomoći. Ono što trebate raditi, moji dragi gledatelji, prva moja preporuka je da uzimate hranu bogatu vitaminom B1. Koja je hrana bogata vitaminom B1? To će biti nutritivni kvasac, alge, spirulina, klorela, sjemenke suncokreta, makadamija orasi, crni orah, leća, soja, mornarski grah, grašak, goveđa jetra, šparoge, propolica, pastrva, losos, tuna, plave dagnje, organska govedina, svinjetina, batat, ječam, kukuruz su najbolji izvori vitamina B1 u hrani. Ovo moje drage volje preporuka svima vam. Ako idete ove namirnice, vi u vaše tijelo unosite najveće doze vitamina B1 uz namirnice. Nažalost, isto tako je činjenica da vi to nećete jesti. Jer zdrava hrana je danas vama postala nešto što najmanje volite i šta onda morate raditi? Morate jednostavno razmišljati da unosite vitamin B1 u vaše tijelo, čak bi rekao još bolje vitamine B skupine u jednom kompleksu. I onda dolazimo do onog drugog problema, to će biti dodaci prehrani. Vi ne možete dodatke prehrani kupovati, u ljekarni, ne možete kupovati u trgovinama, drogerijama, jer su loši dodaci prehrani. Međutim, ako uzimate ciljane vrhunske dodatke prehrani od najboljih svjetskih proizvođača, onda se tu možete pomoći.